U Petrinji je održano svečano otvorenje kabineta za logopedsku podršku. Otvorenje kabineta predstavlja velik korak u poboljšanju zdravlja najmlađih, ali i ostalih građana, pojasnila je doktorica Marina Kovač, ravnateljica neuropsihijatrijske bolnice dr. Ivan Barbot. Ovo je sigurno jedan veliki korak i značajan korak za poboljšanje zdravlja najmlađih, isto tako i drugih kategorija građana koji će sigurno zbog raznih drugih poremećaja naći ovdje svoju potrebu javiti se, a evo u sklopu svih onih aktivnosti koje smo imali kao u projektu Grad prijatelj djece, ovo pokazuje da se i dalje vodi briga, dakle nastavljaju se sve te aktivnosti i ovo danas predstavlja zaista jedan značajan, po meni jedan značajan korak za Petrinju, za najmlađe. Ja kao ravnateljica bolnice koja ima dnevnu bolnicu za djecu i ambulantu za djecu i adolescente, otvaram evo i tu mogućnost jedne kvalitetne suradnje. Sisačko-moslavačka županija jedna je od županija u Hrvatskoj kojima nedostaje najviše logopeda. Stoga otvorenje kabineta za logopedsku podršku predstavlja prestiž koji brojni hrvatski gradovi nažalost nemaju. Magistra logopedije Katarina Matijević dodala je kako će puno radno vrijeme kabineta biti popunjeno od samog početka, zbog dugog popisa onih koji su čekali na otvorenje. Broj onih kojima je potrebna logopedska pomoć iz godine u godinu sve veći u svijetu, a tako i u Republici Hrvatskoj, a statistički podaci za Sisačko-moslavačku županiju nažalost ne idu nam u prilog, tako da je naša županija jedna od onih kojima najviše nedostaje logopeda i znamo da se u medijima često priča o tome kako su logopedi deficitarno zanimanje, tako da smatram da je dobivanjem ovog kabineta u Petrinji je zapravo ostvarena jedna prestiž koju nemaju brojni gradovi u Republici Hrvatskoj. Mogu vam samo reći da je lista onih koji su čekali da se otvori ovaj logopedski kabinet zaista velika, tako da vam mogu zaista reći da ću imati puno radno vrijeme popunjeno od samog starta. Također je pojasnila čime se sve bave logopedi uz ono najpoznatije, prevenciju, dijagnostiku i terapiju komunikacijskih poremećaja. Logopedi se bave prevencijom, dijagnostikom i terapijom svih komunikacijskih poremećaja. Jedni od najučestalijih za koje većina laika zna su izgovorne poteškoće, znači djeca ne znaju pravilno izgovarati određene glasove. Ali logoped se bavi i raznim drugim poremećajima kao što su mucanje, poteškoće u učenju, čitanju, pisanju, računanju, ali također logopedi rade i sa odraslom populacijom kada imaju komunikacijske poteškoće nakon trauma glave, moždanog udara i slično. Otvorenju kabineta nazočio je gradonačelnik grada Petrinje, Darinko Dumbović, koji je istaknuo ključnu ulogu logopeda kako bi Petrinja bila grad prijatelj djece u punom smislu riječi. Logoped je bio taj koji je nekako, možemo reći, bio ključan i kojeg smo obećali da bi stavili, ajmo reći, jednu od točki na i kako bi grad i bio grad prijatelj djece u pravom smislu riječi i da stvorimo na kraju senzibilitet i sve ono što je Petrinja kroz sve ono što smo proživjeli ovdje kroz muku života i svega što smo pretrpili, normalno da zdravstveni standard i sve ono što treba prije svega za svakog čovjeka, ali kad su u pitanju naša djeca, onda je to ipak nešto što je najvažnije. Zaključuje Dumbović.